Tražiti vlastitu sreću u posjedovanju materijalnih stvari siguran je način da se ne bude sretan. Kultura odbacivanja proizvodi mnoge gorke plodove, od rasipanja hrane do izoliranosti tolikih staraca. Prečesto sudjelujemo u globalizaciji ravnodušnosti. Umjesto toga, nastojimo živjeti globalnu solidarnost. Dragi prijatelji, od srca vam zahvaljujem i molim vas da i dalje molite za mene. Čuvajmo Krista u svojemu životu. Brinimo se jedni za druge, s ljubavlju čuvajmo sve stvoreno. Prava je vlast služenje. Papa mora služiti svima, posebno najsiromašnijima, najslabijima, najmanjima. Ne smijemo vjerovati zlome koji govori da protiv nasilja, nepravde i grijeha ne možemo ništa učiniti. Ostati uz Isusa zahtijeva napuštanje sebe, napuštanje umorna i uhodana načina življenja vjere. Proživljavati veliki tjedan znači sve dublje uranjati u Božju logiku, logiku ljubavi i sebedarja. Budite uz svoje svećenike, svojom ljubavlju i molitvom, da uvijek budu pastiri po Božjemu srcu. Prihvati uskrsloga Isusa u svoj život. Sve ako si i bio daleko, napravi mali korak prema njemu. On te čeka, raširenih ruku. Bog nas ljubi. Ne smijemo se bojati ljubiti ga. Vjera se ispovijeda ustima i srcem, riječju i ljubavlju. Kako je divan Isusov pogled kojim nas gleda, kolike li nježnosti. Nikada ne gubimo pouzdanje u Božje strpljivo milosrđe. Biti kršćanin ne svodi se na izvršavanje zapovjedi, nego znači dopustiti da Krist zaposjedne naš život i preobrazi ga. Ako se ponašamo kao djeca Božja, koja osjećaju da ih on ljubi, život će nam biti nov, pun vedrine i radosti. Dobro svi upamtimo, ne može se navještati Isusovo evanđelje bez konkretna svjedočenja životom. Klanjati se Bogu znači naučiti družiti se s njim, lišiti se svojih skrivenih idola i njega staviti u središte svojega života. Isusovo uzašašće na nebo ne označava njegovu odsutnost, nego da je on među nama živ na nov način, blizak svakome od nas. Ulazak u Božju radost zahtijeva svakodnevnu vjernost njegovoj volji, pa i kada traži žrtvu. Ovce moje slušaju moj glas i ja ih poznajem. Isusov je glas jedinstven, on nas vodi putem života. Svatko od nas u srcu žudi za ljubavlju, za istinom, za životom, a Isus je sve to u punini. Marija je žena koja odgovara: da, Marijo, pomozi nam da uvijek bolje prepoznajemo Isusov glas i slijedimo ga. Molitvom i sakramentima čuvajmo živom našu vjeru. Budni budimo da ne zaboravimo na Boga. U ovom razdoblju krize važno je ne zatvoriti se u sebe, nego otvoriti se, biti pozoran prema drugome.
Dragi mladi, ne zakapajte svoje talente, darove koje vam je Bog darovao. Ne bojte se sanjati o velikim stvarima. Duh Sveti nas istinski preobražava, a preko nas želi preobraziti i svijet u kojemu živimo. Kako je divno ako svatko od nas navečer mogne reći: danas sam učinio jednu gestu ljubavi prema nekome. Uzdajmo se u Božje djelovanje. S njim možemo učiniti velike stvari. Daće nam da iskusimo radost što smo njegovi učenici. Draga mladeži, učite od svetoga Josipa koji je imao teških trenutaka, ali nikada nije izgubio pouzdanje. Znao je nadvladati životne poteškoće. Mislim na one koji su nezaposleni, često zbog sebična mentaliteta, koji želi postići dobit pod svaku cijenu. Bilo bi predivno tijekom svibnja u obitelji zajedno moliti Svetu Krunicu. Molitva učvršćuje obiteljski život. Molimo od Djevice Marije da nas nauči živjeti našu vjeru u svakodnevici, da dajemo više prostora Gospodinu. Svaki je kršćanin misionar u onoj mjeri u kojoj svjedoči Božju ljubav. Budite misionari Božje nježnosti. Molimo Gospodina da cijeli naš kršćanski život bude divno svjedočanstvo njegova milosrđa i njegove ljubavi. Nemojte se zadovoljiti osrednjim kršćanskim životom. Odlučno kročite prema svetosti. Došao sam da život imaju, u izobilju da ga imaju, veli Isus. To je istinsko bogatstvo, a ne ono materijalno. Dragocjen dar što ga Duh Sveti donosi u naša srca jest duboko pouzdanje u Božju ljubav i milosrđe. Duh Sveti nam daje nov pogled na drugoga, da ih uvijek gledamo kao brata ili sestru u Kristu, koje treba poštivati i ljubiti. Molimo za mnoge kršćane diljem svijeta koji još uvijek trpe progonstvo i nasilje. Neka im Bog udjeli hrabrost da ostanu vjerni. Jesam li Kristu vjeran u svakodnevnom životu? Jesam li u stanju činiti vidljivom svoju vjeru s poštovanjem, ali i s odvažnošću? Bog je taj koji daruje život. Poštujmo i ljubimo ljudski život, posebno nezaštićeni život u majčinu krilu. Ne možemo biti kršćani part-time, povremeno. Nastojimo svoju vjeru živjeti svakoga trenutka, svakoga dana. Je li uistinu Bog taj koji nadahnjuje naš život? Koliko stvari svakodnevno stavljam pred Boga? Valja učiti od Marije, ponovno živjeti njezinu potpunu spremnost da u svoj život primi Krista. Duh Sveti preobražava i obnavlja, stvara sklad i jedinstvo, daruje radost i hrabrost za poslanje. Živjeti evanđelje znači boriti se protiv sebičnosti. Evanđelje je praštanje i mir. Ono je ljubav koja dolazi od Boga. Donosim li evanđeosku riječ pomirenja i ljubavi? U sredinu u kojoj živim i radim.